preza bio Josip Barišić, ukrao mu Đanković, puno prišao sada prema kutu, Beleža došao tu na nekih 6-7 metara, Čović je već bio savladan i nevjerovatno što je Đanković promašio u ovoj situaciji. Mislim da imamo možda i promašaj ove sezone, nevjerovatan promašaj Vladu Đankovića, koji je to zaigrao od prve minute umjesto Dženana Zajmovića.